To reporteri su ljudi posebno kova i karaktera. Imaju posebno mjesto među svojim kolegama. Za razliku od ostalih, doista riskiraju živote, vide donju stranu života i smrti, vide stvarne ljude. Jedan od takvih izvještača je Wade Goddard, koji je svjedočio o ratnim dešavanjima u Mostaru. To je period ratne 1993. godine, mjesec septembar. Vrijeme kada nisam mogao ući u enklavu, jer je vojno područje bilo potpuno blokirano. I tada su tamo strani novinar jedno mogu ući sa španskim euforom. Od kako sam stigao tamo, jedina zamisao mi je bila da fotografije ovog mjesta izrađujem u crno-bijeloj tehnici. Priča nam Goddard i objašnjava kako je živio i dijelio istu sudbinu sa Mostarcima, pokušavao da upije sve što se dešava i fotografisao što je mogao, istovremeno pokušavajući shvatiti šta čovjeka natjera da uzme pušku i upuca svog komšiju. Kada sam vidio razaranje i patnju, posjetilo me na prizore iz Drugog svjetskog rata. Imao sam osjećaj da je Mostar kao geto iz tog perioda. Odmah sam pomislio da zbog toga moje fotografije moraju biti uređene u crno-bijeloj tehnici. Htio sam da pokažem enklavu, a ne kao na većinu ratnih fotografija. Cilj je bio oslikati pakao u kojem su obični ljudi, civili, živjeli i probleme sa kojima se suočavali u danima opsada. Na kraju Goddard je poručio: mislim da je fotografija divan način očuvanja istorije i omogućavanja mladima da bolje razumiju kroz šta su njihovi preci prošli, te se nadam da je ovo način da pomognemo mlađim generacijama da ne prave iste greške kao mi. Za televiziju Sahara iz Mostara, Sanela Gaković.